Kad je u pitanju NATO, vi znate da je SNSD iza sebe ostavio odluku o tome da se ulazi u MAP i iza sebe ostavio dokument koji je predsjedništvo usvojilo u kome su oni jasno rekli da žele da postanu punopravna članica, da Bosna i Hercegovina postane punopravna članica NATO. Dakle, iza SNSD je ostala odluka o tome da se ide u NATO. Gospodin Dodik se poziva na to kako sam ja kao donio strategiju spoljne politike u kojoj kao nešto loše stoji. Ja sam strategiju donio, i ako je pogledate vidjet ćete donio, nigdje se ne spominje članstvo u NATO-u i bilo kakva odluka o članstvu u NATO-u, nego da se vrlo precizno upotrebljava termin saradnja sa NATO. I ja sam taj dokument, za njega su glasali i gospodin Izetbegović i gospodin Čović. Dakle, ja sam uspio u svom mandatu da sa priče o punopravnom članstvu, kad je u pitanju interes Republike Srpske, to svedem na saradnju sa NATO. I to ostaje kao jedina činjenica i sa tog stanovišta se postavlja pitanje, a zašto onda gospodin Dodik to napada? Jedan jedini razlog je njegova potpuna nemoć u predsjedništvu. On ništa u predsjedništvu za ovih godinu dana nije uspio da napravi i u tom svojoj nemoći, potpunoj političkoj impotenciji, on pokušava onda da traži odgovornost na nekom drugom mjestu i tamo gdje ne postoji nikako. Ja sam jako ponosan što je moj mandat prošao, a da nijedna nadležnost Republike Srpske nije prenesena na nivo BiH. To je prvi četverogodišnji mandat u kome nije bilo nijednog prenosa nadležnosti. Nemoć gospodina Dodika je njegov problem. I mislim da je daleko bolje da sam sa sobom razmisli zašto se to događa, a ne da odgovornost širi na drugu stranu i pokušava na svaki mogući način da se to sve ponovo vrati u Republiku Srpsku, gdje on kao ima neku vrstu autoriteta. I zato svjesno izmišlja sukobe sa opozicijom, pokušavajući opoziciju optužiti za svoje neuspjehe. Sve što je obećao nije uradio. Niti mi danas imamo zastavu Republike Srpske u predsjedništvu, a bombastično je to najavio. Nismo imali jednu sjednicu predsjedništva održano videolinkom, a i to je najavljeno. Nema ni zahtjeva da se ukine uprava za indirektno oporezivanje, iako je to najavio. Nema ni zahtjeva da se ukine oružane snage, iako je i to najavio. Dakle, ništa od onoga što čini nije realizovano. A najveća nemoć se iskazuje u formiranju savjeta ministara. Komu brani da formira savjet ministara? Ko? I kako mu neko to može zabraniti ako to može biti u stanju? Ja sam, kad sam bio član predsjedništva, vrlo jasno rekao, dok sam ja tu, bit će PDP i SDS u savjetu ministara i bili su. Nikoga ja nisam mogao blokirati kako on kaže i opet govori neistinu. Ali sam imao snagu, moć i umjeće da realizujem svoj politički cilj za razliku od njega koji to očito ne može. Ja zaista mislim da je krajnje vrijeme da u raspravama prestane se vrijeđati neko jedni ili drugi, a puno je uvreda on izrekao u svom zadnjem nastupu, nego da se razgovara o suštini. Ali izgleda kod njega razgovor o suštini ničemu ne doprinosi. Podsjeću još jednom, kad je NATO u pitanju, oni su meni ostavili odluke o punopravnom članstvu, ja sam mandat završio na način da se sada govori o saradnji, a ne o punopravnom članstvu u NATO-u i tu je moj uspjeh, a sve ovo što sad događa je njegov potpuni neuspjeh i traženje krivca za sopstvenu nemoć, političku nemoć koju on pokazuje na nekoj drugoj strani. Pa vidjeli ste da je mnogo napada na nas u posljednje vrijeme od gospodina Dodika. Jedini pravi razlog što je prošlo godinu dana. Ni Dodik, ni SNSD u Sarajevu nisu ništa uradili, osim jedne stvari. Uspjeli su da postave Špirića i Radmanovića u fotelje u parlamentu BiH. Ali osim toga, ništa. Ja ću vas podsjetiti u prethodne 4 godine. Zašto Bosna i Hercegovina se nije pridružila Rusiji sa sankcijama Rusiji? Zato što smo, gospodin Ivanić, ja, PDP, to branili. Njih nije ni bilo tamo. Oni su sjedili u Banja Luci. Mi smo to zaustavili. Izvoz oružja u Ukrajinu.
Mi smo to zaustavili opet. Ko je čuvao da Bosna i Hercegovina ne prizna Kosovo? Opet mi. Ko je čuvao naš stav generalno prema NATO, da ostane ovakav kakav jeste, kako ga je gospodin Ivanić opisao? Opet mi. Dakle, kad pogledate, svaka stvar je tamo bila u korist Republike Srpske riješena uz našu pomoć. Tužba protiv Srbije, nova tužba protiv Srbije. Pa sud je u svom papiru konačno napisao da je odlučujući kako je odlučio, uvažio pisma koja je dobio od srpskog člana predsjedništva i od ministra inostranih poslova. I šta, o čemu oni pričaju? Šta su oni radili? Za godinu dana, ponavljam, apsolutno ništa. I šta je to u stvari? U pitanju jedna politika koja je kombinacija lažnog patriotizma i krađe na izbore. Najniži nivo populizma. I mi uopšte sa njima ne želimo da raspravljamo na način na koji oni diktiraju tempo. Evo nek odgovorim na ove stvari. Kome mi da se pravdamo? Pa vi ste vidjeli sami, u vrhu SNSD-a koji nas napada sjede ljudi koji su do juče pisali ustav bez Republike Srpske. Gospodin Košarac to nikad nije demantovao. Sjede ljudi koji su do juče Republiku Srpsku nazivali Republika Šumska. I mi njima da se pravdamo. A to dolazi u obzir. I na kraju samo još jedna stvar. Dodik u posljednje vrijeme često ima običaj reći Cernadak spominje rat. Hvala Bogu da sam dao mu izjavu. Od 1. septembra nijednom Dodik nije rekao ni da će ukinuti oružane snage, ni da će ukinuti upravo za indirektno oporezivanje, niti da će zabraniti rad SIP i OSI na teritoriji Republike Srpske. I evo ja vam sad kažem, a pokazat će vrijeme brzo za 10 dana. Kad bude ova sjednica famozna koju najavljuje, neće ovih mjera biti tamo. On je od tog odustao nakon moje izjave. Dakle, neće biti ovih mjera zato što je shvatio da bi to upravo bilo to, totalni sukob. I sve je samo velika priča, a djela koja iza njih ostaju su jedna obična nula. Pazite, koalicije su uvijek složen proces formiranja. Kad sam bio član predsjedništva i HDZ, a i SDA su bili tada za gospodina Dodika i za SNSD. I tada. Ja koji sam učitelj pregovora znam kako je to izgledalo i kako sam uspio da se to prevaziđe i na kraju u većini imao i HDZ i SDA. SDA, HDZ i SNSD su sad napravili većinu. I ta većina je u početku sasvim lijepo funkcionisala. Gospodina Zvizdića je izabrao SNSD. Nismo mi glasali za njega za predsjedavajući. SNSD je izglasao sadašnji saziv i kolegije i predstavničkog doma. SNSD je dakle u vrlo jasnoj koaliciji sa SDA. SDA je podržala SNSD i izabrala 4. delegata u Domu naroda. To su suštinske političke odluke i vidljivo je da postoji većina. Na čemu je zapelo? Zapelo je na obećanjima koji su jedni i drugi izišli u javnost, u kampanjama, kad je trebalo na bazi toga dobivati glasove, ne razmišljajući o krajnjim posljedicama svega kasnije. Dakle, ovdje su u pitanju sada očito sukob dvije neke vrste političke koncepcije, ali ne bih rekao da postoji u ovom trenutku mogućnost neke druge većine, niti bih ja na njoj, pravo da vam kažem, i radio da odlučujem da učestvujem u tim stvarima. Ono što mislim da treba uraditi i što podržavam, što je bila izjava posljednjeg sa SDS-a i PDP-a sastanka, jeste da treba deblokirati rad parlamenta. Tamo stvarno stoje projekti koji su jako važni i za Republiku Srpsku, ali i za cijelu BiH. Stoji novac za zaobilaznicu oko Doboja, koja je ključna i za Doboj, a rekao bih i za Republiku Srpsku. Stoje pare za veliki broj projekata lokalnih, za komunalnu infrastrukturu, vodovode, kanalizaciju. Besmisleno je da se to ne usvaja, jer to neće dovesti do pobjede nikoga, niti je to, ako se uradi pobjeda SDA, niti je poraz SNSD-a. Ja apsolutno ih pozivam da deblokiraju predstavnički dom, barem, i dom naroda, jer barem da prođu ove tehničke stvari, evo sve političke nek rade kako hoće i onako su oni zajednička većina. To da postoji koalicija najbolje pokazuje činjenica da je gospodin Izetbegović jasno rekao da on i dalje insistira da bude koalicija sa SNSD-om. Nedavno je imao tu izjavu i više nego jasno rekao da i dalje preferira
SNSD kao partnera u većini. Što se tiče DNS-a, ja moram biti iskren, u tom nisam previše uključen, pa ne mogu da komentarišem, nisam imao nikakvu vrstu razgovora i mislim da nema nekog dogovora koliko ja znam, tako da čekamo, vidjet ćemo, to je odluka DNS-a.